Prošle godine smo proslavili lijepu obljetnicu 80 godina od početka trajnog klanjanja ovdje u kapelici. Dakle, to je doista postalo jedno lijepo žarište, molitveno žarište kojemu se sam naš blaženi kardinal Stepinac itekako radovao. Znademo da je to bilo tamo 1. listopada 1943. godine u žiži Drugog svjetskog rata, kada su itekako bilo vrijeme nemilih događaja, i kardinal Stepinac je vjerovao da u takvim trenucima itekako samo nebo može pomoći. Znademo i sam da je itekako njegovao adoraciju i radovao se ovom mjestu i sam je rado dolazio. Prvo klanjanje je on imao, a poticao je i svećenike da rado dolaze ovdje na ovo sveto mjesto. Poticao je vjernike, posebno vjernička društva, da se ona ovdje okupljaju na ovom mjestu. On je na tom mjestu kazao: u ovim danima općenite kušnje i nevolje, ništa nas drugo ne može spasiti nego molitva. Evo, on je vjerovao u snagu molitve, da nebo neće šutjeti, da će Gospodin uvijek davati snagu, jakost, da može izdržati, da čovjek može izdržati te nevoljama života. On je vjerovao u pomoć neba. To je lijepo svjedočanstvo da je inicijativa ovog prostora nije došla prvotno od njega, da je ona došla od laika. Dakle, znademo da je postojalo društvo sveodiljnog klanjanja, dakle laičko društvo, pokret koji je nastao već u 19. stoljeću, Belgija, u Beču je bio, tako da je ovo društvo sveodiljnog klanjanja tamo 1867. godine nadbiskup kardinal Jurek Haulik odobrio. Tako da je to društvo u žiži tih događanja Drugog svjetskog rata i prije Drugog svjetskog rata pokrenulo izgradnju ovog prostora, i duša koja je to podržavala je bio biskup Josip Lah. On je bio i duhovnik toga društva, tako da su oni ovdje gradili kuću providnosti, jer za vrijeme Italije mnogi su naši naživalje iz Istre dolazili na ove prostore i trebalo ih nekako skrbiti o njima. Tako da je ova postala najprije kuća providnosti, u sklopu koje je sagrađena i ova kapelica, koja je 1941. godine posvećena, i tu se skrbilo o djevojkama. A 1943. godine onda dolazi evo ta odluka koja je inicirana od samog nadbiskupa, da se onda ovdje započinje sa trajnim klanjanjem. Dobar zamah onda daju sestre 1947. godine, pohoda Marina, kada dolaze ovdje, i one su evo ta konstanta koja drže nekako molitvu i ono podržavaju da ovaj prostor doista živi. Bilo je u stvari 45. godine, kad se primila vlast, 3 mjeseca negdje nije bilo klanjanje. Negdje u svibnju je ukinuto zbog samih vlasti, ali već tamo u kolovozu se ponovno pokrenulo i nikada nije prestalo. Tako da mogu reći da je ovo doista, ja sam ovdje sada 3. godinu, doživljavam ovo mjesto kao jednom oazom, rekao bih lječilište duša. Ovdje znaju dolaziti ranjenje duše, duše koje život ne mazi, koje doista traže utjehu. Ovdje sam kao svećenik na raspolaganju za ispovjed, za duhovno praćenje, tako da je ovdje dosta naglasak na tom i individualnom pastoralu, rekao bih pastoralu 4 oka, kada osobe otvaraju svoju dušu i svoje muke i svoje probleme koje su izranjene, a onda, tako da volim kazati da je ova kapela lječilište duša. Pa evo, možemo kazati ono što je drugi Vatikanski koncil izrekao, dakle, znademo da je to
njegovi zadnji dani su bili vezani ove događanje Drugog Vatikanskog koncila, a on je već daleko prije toga živio Drugog koncila, a kaže se za Euharistiju da je vrelo i vrhunac kršćanskog života. Tako da je on doista svoj život vezao od samog početka uz trajnu povezanost s Gospodinom. Ono što Pavao kaže, meni je živjeti Krist. Dakle, njemu je Krist bio sve, a ono što je Krist činio i što je njegovo spasensko djelo najsnažnije u punini se izražava u Euharistiju. U Euharistiji sam Krist dolazi i zahvaća naše živote. Tako da je naš blaženi kardinal Stepinac svoj život doista duboko vezao uz Euharistiju, uranjao je to tajstvo njegove prisutnosti i možemo za njega kazati da je bio jedan veliki adorator. Znademo kada je dolazio u pohode na župe, prvo što je činio, išao je u crkvu, kleknuo bi i molio. Kada se pripremao za važne pastoralne događanja, onda bi se povlačio u Brezovicu i tamo bi se u adoraciji pripremao. Znademo da su ga onoga jutra kada su vlasi došle po njega na dvor, da su ga našli kako kleči i kako se priprema ujutro za Euharistiju. Sam Vraneković je znao, krašički župnik, svjedočiti kako je svakoga dana odlazio u crkvu u Krašiću i tamo bi satima klečao, molio, adorirao. Evo, tu je on crpio snagu. A još jedna stvar koja mi je tu jako nekako u tom promišljanju njega bitna, ne samo da je on to činio za sebe, on je vidio da Euharistija ima univerzalnu vrijednost, da je ona za spasenje svega svijeta. I zato je žarko želio da i svećenici i zajednice budu probuđene. I tu je on dao uvijek poticaje da se i svećenicima i narodu Božjem da se okuplja oko svetohraništa i da tu će primiti snagu i jako za svoj život. Na jednom mjestu lijepo kaže, kada je napisao jednu okružnicu kleru i narodu, on kaže: središte naše pobožnosti kao i glavni predmet naše ljubavi mora biti Isus u presvetom oltarnom sakramentu. Euharistija je najmoćnije i najsigurnije sredstvo za obnovu svake župe. Dakle, kada se euharistijski život budi, onda se budi zajednica. I posebno je evo tu dao naglasak za vrijeme kongresa koji su se počeli održavati, dakle već prije njega, početkom 20. stoljeća. To je bila priprema za veliki jubilej proslave Svete godine, 13. stoljeća, od pokrštenja Hrvata i povezanosti sa Svetom stolicom. Tako da je on, kada je došao na stolicu, doista se posvetio i rado odlazio na kongrese, jer je vjerovao da se kroz to događanje budi vjera u narodu, jer je sam je bio svjestan da je vladala velika osrednjost, da je taj euharistijski život se dosta gasio i pogotovo ono vrijeme najezde velikih ideologija, da je to snažno sredstvo velike duhovne obnove. Pa mogu reći, možemo kazati da je itekako atraktivno to iskustvo za ovo naše vrijeme, kada mnogi olako odlaze iz crkve i nekako se dadu zavesti duhom svijeta, a Euharistija je žarište života. Stepinac je to vjerovao.